To je moja prva posjeta Splitu. Ja sam tek nedavno bio imenovana veleposlanikom Izraela u Hrvatskoj. Ovo je prekrasno mjesto i na temelju onog što su mi rekli moji prethodnici, a i onog što sam danas čuo, definitivno ćemo nastaviti sa suradnjom koja je već do sada uspostavljena na različitim poljima, pa tako na kulturnom polju, na polju obrazovanja, čuo sam lijepe riječi o vašem sveučilištu, na sportskom polju, iako ste vi tu jači od nas. Vidim da je Split i Županija, da je to jedno prekrasno mjesto, mjesto koje je značajno i u gospodarskom smislu, da je turizam tu jedna od značajnih grana. Dakle, vidim mnoga područja za nastavak već do sada uspješne suradnje. Iznijeli smo planove vizije Splitsko-dalmatinske županije kroz tri stupa, digitalna Dalmacija, zelena Dalmacija i izvrsna Dalmacija. Govorili smo o konferencijama, interkonferenciji, start-up regata konferenciji koju organizira Splitsko-dalmatinska županija, na kojoj su već do sada sudjelovali državljani Izraela i na kojoj možemo i dalje graditi svoju suradnju. Naravno, dali smo i nastavak potpore filmskom festivalu izraelskog filma koji su financirani naša Splitsko-dalmatinska županija i veleposlanik je izrazio želju i nastavak suradnje, pogotovo kroz gospodarstvo, turizam i ostale grane koje su vrlo bitne i za državu Izrael, za Splitsko-dalmatinsku županiju.